Zbog toga mi je drago što su ovdje danas moji savjetnici imenovani, dakle profesor Šterc, ne treba ga previše predstavljati, sami će oni iza mene imati svoj kratki dio, osobito iz onog dijela, profesor Živić, profesor Jurić i gospodin Štriga, znači svi iz svog djelokruga su tu. Naša i moj prijedlog sa ovolikim savjetnicima nije motiviran nikakvim uhljebljivanjem, nikakvim posebnim zahtjevima, pritiscima, bilo čega, nego kao ministar koja je politička figura, koja ne može, kako je u nekom naslovu stavio sam, ali ne u smislu ne može sam da ne može hodat, nego u smislu da postoje ljudi koji znaju više. Znači, svima su puna usta bila demografije, svi su imali koje kakva razmišljanja na ovu temu i svi su govorili zašto se ne uzme struka. Evo, oko mene je struka, ljudi koji ću ovdje još jedan put javno reći, znaju više od mene, jer nije sramota učiti od onoga ko zna više, nego može biti sramota i na granici sa bahatošću kada čovjek kaže da može sve sam. Evo, ja ne želim pripadati na takav način ovoj funkciji, niti takvim pristupom ne želim još više izazivati koje kakva pitanja.